Miši Kovaču tijekom života, inozemni obožavatelji, većinom dakle turisti koji su pohodili bivšu Jugoslaviju, često zahvaljivali jer su slušajući njegove pjesme uspjeli naučiti hrvatski jezik. Fotoreporter Karaman dugo je radio i kao novinar, pa je vješto pisao kako se Kovač probijao na estradi i tko mu je sve u tome i na koji način pomogao, ali i odnemogao, plašeći ga se kao konkurenta kojeg je po glasovnim mogućnostima i srčanim nastupima bilo nemoguće nadmašiti.